Totalno smo u totalu, Silvija i ja. To znači da smo u istoj kameri zajedno, gledamo prema vama i nekad jedna u drugu. Da, zadnjih 10 minuta u emisiji pomalo, još ćemo imati jedno javljanje, a onda znate petak je, tako da ćemo vas nažalost morati pozdraviti na dva dana, vidimo se tek u ponedjeljak. No prije toga skočit ćemo do Šibenika. Luce. Još jedan put, Luce. Moj sljedeći gost, vršitelj dužnosti predsjednika Domovinskog pokreta Šibensko-kninske županije, gospodin Mario Kovač. Gospodine Kovač, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju. Dobro jutro vama i svima koji nas gledaju. Evo, vidjeli smo da je prije 3 dana bilo gradsko vijeće grada Šibenika i bilo je dosta napetosti, koliko sam primijetila, između oporbenih vijećnika i gradonačelnika. O čemu se tu radi? Pa ja bit ću potpuno otvoren, ja nisam baš pristalica pokazivanja mišića doslovce, jel, u politici, posebno ne u tim raspravama na predstavničkim tijelima, međutim ja se ne čudim kolegama koji su izgubili strpljenje i ja se osjećam prilično frustriran, jer zapravo imamo jednu, sad to već možemo nazvati i malu tradiciju, da se ne odgovara na pitanja vijećnika. A koja su to pitanja bila? Zapravo je došlo do incidenta sa vijećnicima SDP-a, koji su čak dobili opomenu od predsjednika vijeća. Neću ja sad ulaziti u detalje, ali to su pitanja gdje se recimo traže nekakvi konkretni podaci i konkretan odgovor. I onda vam se događa to da gradonačelnik iziđe van, da odgovara ne na to pitanje, nego zapravo šalje nekakve promidžbene poruke, bilo za sebe, bilo za vladu Republike Hrvatske, i to je ljude jednostavno izmaslo iz takta. Meni se to isto događa. Dajte nam, kažite koje su to bile poruke? Ma, čujte, primjerice, evo, ja inzistiram već nekoliko sjednica da nam se, bez obzira što ja podržavam projekt novog gradskog prijevoza, ali inzistiram da se kaže i nama, a i javnosti, koliko će nas to sve koštati. Koliko smo novih ljudi zaposlili, koji će zapravo, jeli, primati plaću iz džepova naših građana. Ja ne mogu dobiti odgovor na to pitanje. Dobijete jednu priču, propagandnu, promidžbenu, ali odgovora nema. I kolege su izgubile strpljenje, jeli. Ja neću govoriti njima ni u prilog, ni protiv njih, ali ih ja posve razumijem, jer sve to skupa, taj odnos se rađa jednu frustraciju. Trebamo li se kao gradski vijećnici, općinski ili županijski pridržavati kodeksa ponašanja i na koje sve načine? Ma, apsolutno. Apsolutno. Mislim da bi prvenstveno izvršni dio vlasti, dakle gradonačelnik, zamjenik gradonačelnika, morali prilagoditi svoju retoriku na način da iskažu dužno poštovanje prema vijećnicima koji isto tako imaju izborni legitimitet kao i oni. Dakle, ne smije se događati kao što se događa. Da se nekom vijećniku poruči da nije dovoljno inteligentan, da ne razumije, drugome da namjerno šteti gradu, trećem da nije shvatio, četvrtom da dezinformira. Dakle, to je jednostavno jedan nedopustiv način, jedna nedopustiva razina komunikacije. Evo, to je taj problem i mislim da ćemo morati sjesti, možda čak i na nekakvom međustranačkom vijeću, i pokušati jednostavno dogovoriti na koji način uopće komunicirati na sjednicama vijeća. Dobro, idemo se malo osvrnuti na ove privatne i vjerske vrtiće. Vi ste čak na gradskom vijeću govorili nedavno, odnosno prije 3 dana, o problemima privatnih i vjerskih vrtića koji su, ajmo reći, na neki način nejednaki sa gradskima. Jesam li u pravu? Donekle ste apsolutno u pravu. Međutim, ja bih rekao sljedeće. Jesu to problemi za vrtiće, ali su to veći problemi za roditelje djece koja pohađaju privatne i vjerske vrtiće. Naime, mi u gradu Šibeniku imamo 1000 djece u gradskim vrtićima i 700 djece koja pohađaju privatne, odnosno vjerske vrtiće. I sad se događa to da ide najavljeno poskupljenje, mislim od 22%, za svu onu djecu koja pohađaju privatne, odnosno vjerske vrtiće. Rezon je zapravo poskupljenje u tome što grad Šibenik nedovoljno subvencionira boravak djece u privatnim, odnosno vjerskim vrtićima. Koliko bi trebalo uopće to plaćati privatnim i vjerskim vrtićima, odnosno subvencionirati te vrtiće? Ma, evo, idemo ovako.
vi imate stavke u proračunu, iz njih možete iščitati kakva je politika i kakav je odnos gradske vlasti prema gradskim, a kakav prema privatnim vrtićima, odnosno djeci koje pohađaju gradske vrtiće ili privatne vrtiće. Kad sve to skupa ogolite, onda dobijete činjenicu da se recimo per capita po glavi djeteta koje pohađa gradski vrtić izdvaja iz gradskog proračuna negdje 2400 i nešto kuna mjesečno, a za dijete koje pohađa privatni, odnosno vjerski vrtić, ispod 900 kuna. I onda dolazi do jednog dispariteta, jer, evo, možda ste i pratili u javnosti, često se ističe da je ekonomska cijena boravka jednog djeteta u vrtiću negdje 2500 kuna. I onda su privatnici jednostavno, da bi racionalno poslovali, da ne bi bili u gubicima, prisiljeni podignuti cijenu tih vrtića. Imamo primjere gradova, to su napisi u medijima, ili koji o tome svjedoče, dakle primjerice Zagreb, Split, Rijeka, pa čak i ovdje Trogir koji je nama blizu i puno je manji od nas, koji izdvajaju nekakvih 1600 kuna po djetetu, subvencioniraju na taj način i tu problema nema. Da, no kažete mi također, trebaju li se svi gradski vrtići, pa čak i privatni i vjerski, aplicirati na europske fondove? Ja vam ne mogu o tome previše govoriti jer to nije domena u kojoj sam stručan. Apsolutno, ukoliko posluje otvorena mogućnost sukladno pravilima Europske unije, sukladno pravilima Brisela, zašto ne? Zašto ne? Ne znam da li postoji otvorena takva mogućnost, jer kažem, to nije moja struka, ispričat ćete. Nema problema. Idem se također osvrnuti na izvješće rada gradonačelnika za ovu godinu, odnosno od siječnja do lipnja ove godine. Kako komentirate uopće to izvješće? Jeste li zadovoljni s njim? Pa ja sam i na sjednici komentirao izvješće. To izvješće i inače ta izvješća, koja su mislim dva put godišnje, ona su pisana jednom interesantnom logikom. Dakle, tu su uspjesi javni, a ne uspjesi tajni. Kako to mislite? Dajte objasnite. Recimo na 46 recimo stranica toga materijala koji je prilično obilat, nećete recimo naići niti na jednu riječ vezanu uz ovu problematiku o kojoj smo malo prije govorili. Dakle, uz ovaj nejednak tretman djece, zapravo mi na izvjestan način u financijskom smislu segregiramo djecu koja idu u privatne, odnosno vjerske vrtiće. O tome nema ni riječi. Pa recimo nema niti riječi o statusu studija koji smo otvorili ovdje u Šibeniku. To je ovaj studij energetske učinkovitosti, gdje grad svake godine, evo konkretno ove godine u proračunu za 22. izdvaja nešto manje od 2,5 milijuna kuna. U prvom ovome ljetnom upisnom roku od 50 mogućih upisalo samo 16 studenata. Mislim da ćemo danas znati rezultate, krajnje rezultate i ovog jesenskog roka. Dakle, to ne ide kao što je bilo predviđeno. Mi smo imali silna, barokna, velika kićena obećanja prije 7 godina. 2015. je taj studij ovdje utemeljen. Međutim, mi jesmo zasadili jednu mladicu iz koje je trebalo izići veliko stablo zvano Šibensko sveučilište, ali čini mi se da nedovoljno zalijevamo tu mladicu na neadekvatan način i ona se polako suši. Recimo, ajde, to su samo dva detalja, vrlo bitna, o kojima nema niti jedne riječi. Dobro, interesira me još nešto što je vrlo bitno za našu čitavu Šibensko-kninsku županiju. Treba li našoj županiji jedan đački dom? Pa ja mislim da treba. Ja mislim da treba jer Šibenik je definitivno, nije se nametnuo, nego jednostavno je logika stvari takva. Šibenik u svakom smislu predstavlja više od 50% županije. I ako hoćete promatrati ovaj srednjoškolski sustav, to je i više nego toliko. Dakle, posve je jasno da bi bilo dobro oformiti u Šibeniku jednu takvu možemo je nazvati institucijom, gdje bi učenici, srednjoškolci sa područja županije, pa i šire od toga, mogli naći adekvatan smještaj koji bi bio subvencioniran tako da za roditelje to ne budu pogubni troškovi. Odlično, gospodine Kovač, hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama. Dragi naši gledatelji, bio je to vršitelj dužnosti Domovinskog pokreta Šibensko-kninske županije, gospodin Mario Kovač. Ja vas pozdravljam i vidimo se.
Vidimo se, Luce! Vidimo se, Luce naša, Luce mala. Mi smo se malo približile. Mi čičipi čičičija. Rekla bih petak je, ali nije. To je samo Silvija.